Spremni smo za rat. Stani da razmislimo. Uskoro ćemo vidjeti šta će se desiti. Znamo, on će osvojiti svijet. Ali ne znamo ko će ga poraziti. Jer agent je poražen. A možda i ima nečega. Mislimo, agent je uvijek vjerovao da u njemu ima nečeg dobrog. Jel je to istina? Uskoro dolazi na Farlands kanalu. To je jedan od najvećih ratova između dva naroda. Spreman sam! Uskoro će doći nešto što će promijeniti svijet. Uskoro će doći agent igračaka 4.